Dragi moji, vrijeme je za šećer na kraju. Nalazimo se u podnožju dvorca Mokrice i vježbat ćemo ovoga puta vježbice za trbuh, no za početak ćemo se lagano zagrijati. Pratite što radi. Dakle, široko otvorimo i učuča. 2, 3, 4, duboki čučanj, 5, 6, 7, 8, 9 i još 1, 2, otvori, 4, podižemo puls, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlično. Idemo se spustiti na tlo. Spremni. Legnemo. Ruke su nam široko. Služe kao potpora tijelu. Radit ćemo izmjenu nogu u zraku, to jest škarice. 1, 2, 3, 4, osjetite trbu, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idemo otvoriti noge. Okrenut ću vam se dijagonalno da vidite što radim. Ruke iznad glave. Idemo unazad. Dignemo se. Okrenemo. Dijagonala. Spojimo. Spusti. Digni se. Otvori. Dijagonala. I ponovi. 3, otvori. Otvori. Ravne noge. Ne dižemo ih od tla. Otvori. Ajmo. Raditi. Spusti se. Otvori. I zadnji. Otvori. I legnemo. Dignemo se. I radimo iduću vježbicu. Nogu ćemo staviti u koljenu. Druga će nam ostati ravna. Podići ćemo ju u zrak. Namjestite se stabilnu poziciju. I doslovno ćemo se penjati rukama i spuštati. 2. Ovdje odlično radi trbuh. 3, 4, 5, 6. Zategnuti dodatno trbušne mišiće. 8, 9, 10. Idemo još. 11, 12, do 15 radimo, 13, još 2, i zadnji, i spusti. Mijenjamo noge. Idemo čvrsto noga u zrak, ravno koljeno, i penjemo se gore. 2, idemo visoko, stopala, 3, 4, 5, 6, radimo do 15, dodatno zategnuti trbušne mišiće, 8, 9, 10, i 1, 2, radi, 3, izdah i lagano spustimo noge. Iduća vježba. Imamo jednu kombinaciju svega ovoga što smo do sada radili, nešto pojednostavljeno. Pratite. Znači, rukama idemo gore,
Dižemo se s nogama, taknemo i spustimo. Gornji dio tijela gore, podignemo se, taknut i spustimo. Tri, vučemo noge, takni, spustimo i još. Povuci, takni, spustimo. Radi dalje, noge taknut, spustimo, još. Povuci, taknuti, spustimo. Idemo još dva. Povuci, taknuti, otvoriti i zadnji. Dignemo noge, taknemo i lagano se opustimo. Za kraj. Namjestit ćemo se. Dobro pratite što radim. Ruke su iznad glave. Otvorit ćemo laktove. Napravit ćemo spuštanje. Dignemo se i u zrak. Zamijeni noge. Idemo ponovno dole. Dignemo. Otvorit. Zamijeni noge. Spusti se. Dignemo se. Dignemo. Hop. Zamijenit noge. Idemo se spustit. Zategnut. Otvorit. Prekrižit. Idemo dolje. Idemo dati sve od sebe. Otvorimo. Zamijenit noge. Spusti se. Sad u trbuh. Pomognite si ako ne ide. Prekrižit. Spusti se. Napravimo vježbu. Otvorit. I zadnji. Spusti se. Kontrakcija trbušnih mišića. I otvorit. I za kraj ćemo se istegnuti. Spustimo se. Lagano na tlo. Okrenemo se na trbuh. I zadržimo u ovom položaju takozvana mala kobra. Opustiti ramena, pogled ravno. U potpunosti opustiti područje trbuha. Uživamo. Dignemo se na ruke. Zadržati. Okrenut ćemo se. Otvori se potpuno. Istegnuti ruke i noge. Morate osjetiti u području trbuha istezanje. Dakle, maksimalno se izvucite. Idemo gore. Još malo istegnuti trbuh. Ulovit ćemo se za pete. Zadrži. Idemo lagano. Gore. Kralježak po kralježak. I za kraj. Udah. Još jednom. I završili smo s treningom.